Bog djeco, jako mi je drago da smo ponovno zajedno. Ja sam Dario, vaš učitelj tjelesne i zdravstvene kulture, a danas imamo jednu posebnu gošću, hrvatsku odbojkašicu Luciju Mlinar. Lucija, hvala ti što si s nama. Hvala vama. Pozdrav, vježbaj i ti. Ako smo spremni, naučili smo već do sada da moramo prije svake aktivnosti se dobro zagrijati, pa ćemo mi to ovdje i učiniti. Pa hajmo, ako smo spremni, krenimo sa laganim trčanjem u mjestu, tako da se ne mičemo iz te jedne točke iz koje smo započeli sa samim trčanjem u mjestu. Ruke su aktivne. Napravit ćemo ovaj jednostavni zadatak svega 10-15 sekundi, a onda ćemo nastaviti dalje sa vježbama razgibavanja kako bi bili spremni za odbojku koja je današnja tema vježbanja. 5, 4, 3, 2, 1, odlično. Iz jednog širokog stava krećemo sa kruženjima rukama prema naprijed. Pokušajmo ruke zadržati opružene, kruženja prema naprijed. Pa to isto radimo prema natrag. Odlično. Pa nastavimo sa onim skipom koji smo radili na početku. Istovremeno desnom rukom kružimo prema naprijed, pa prema natrag. Ruka je, kao što primjećujete kod Lucije i kod mene, potpuno pružena. Pogled je prema naprijed i započnimo sa istim zadatkom u suprotnu stranu. Pa prema natrag. Jako dobro. Ponovno se vratimo u onu poziciju gdje su stopala jako široko, pa idemo zamasima ruke u jednu i u drugu stranu. Bitno je da svaki puta kad odete u stranu, da izvršite pogled, dakle, prema ruci koja ide iza tijela, iako je moguće da izdahnemo upravo na ovoj krajnjoj točci kada ruka ode u stražnju poziciju. Iz istog pozicije, široke pozicije, ruke će biti iznad glave, spustit ćemo se prema dolje, izdahnut ćemo i vratit ćemo se natrag. Ja ću to pokazati iz bočne strane, napravimo 10 puta gore, 10 puta dolje. Prema dolje, izdah, udah, prema gore. Izdah, udah. Još dva puta. I vratimo se u početni položaj. Široka pozicija stopala, ruke su na kukovima. Kukovima. Idemo u stranu, lijevo, desno. Pa napred, nazad. Kruženja. Kruženja u drugu stranu. Jako dobro. Ista pozicija nogu, ruke su ispred tijela, dlanovi gledaju jedan na drugi, napravit ćemo blagi počučanj i vratimo se u početnu poziciju. Kontrolirajte pokret tako da ne idete prebrzo prema dolje, već da potpuno kontrolirano izvodite čučanj i povratak u početnu poziciju. Idemo napraviti još 3 ponavljanja. Ruke su ispred tijela. Šake su u razini naših ramena. Idemo još jedan i posljednji, završni. Spusti. Sjajno. Ruke će biti na kukovima. Stopala su spojena. Nekoliko naizmjeničnih iskoraka prema naprijed. Po
pokušajte zadržati ravnotežu, pogotovo prilikom spuštanja. I ako je moguće, pokušajte dodirnuti koljenom tlo. Gornji dio tijela uspravan. Neizmjenično još dva puta. Svaka noga po jednom. Vratimo se natrag. I s ovim blokom jednostavnih zadataka zagrijali smo cijelo tijelo i spremni smo za sljedeći blok vježbanja, a tema je, rekli smo, je odbojka.